Listopad 2007. Vlada prodaje dionice Hrvatskog Telekoma. Cijena 265 kuna ili oko 35 eura. Dionice je upisalo 358 tisuća građana, znači skoro svaki 10. Hrvat. Pakete su morali prepoloviti jer nije bilo dovoljno dionica za sve. Cijena je skočila na preko 50 eura odmah prvi dan trgovanja. Ali onda je stigla kriza 2008. Cijena je pala ispod razine iz ponude i tamo je ostala godinama. A oni koji su je držali, dionica danas vrijedi 40 eura, plus 34 eura dividende po dionici koji si primio kroz 18 godina. Znači uložio si 35, a danas je to vrijedi oko 74 eura. Znači udvostručio si ulog i onda još malo. Daleko je to od spektakularnog rezultata za 18 godina, ali je konkretan plus. Ovu i sve ostale priče o hrvatskim javnim ponudama obradio sam u novom videu na svom YouTube kanalu. Odi pogledaj.